Koji su uobičajeni nuspojave epilepsije? Uobičajene nuspojave epilepsije obično uključuju napade koji se mogu razlikovati po intenzitetu, slabosti mišića ili u težim slučajevima gubitka svijesti. Ostali učinci epilepsije mogu uključivati nehotične grčeve mišića i uporne pokrete ili djelovanja. Manje česte nuspojave epilepsije mogu uključivati bezizražajno ili prazno gledanje bez vrhovitog razloga, kao da je u stanju zbunjenosti. Nuspojave epilepsije razlikovat će se od osobe do osobe, kao i tijekom njenog stanja. Jedan od najekstremnijih simptoma i nuspojava epilepsije je kada pacijent doživi grand mal napad. Ovaj tip konvulzije karakteriziraju nasilne mišićne kontrakcije koje uključuju gotovo svaki dio tijela, pojedinec se može nekontrolirano mlatiti, mahati svojim udovima i trzati svaki dio tijela. Ove kontrakcije mogu biti tako ozbiljne da često osoba može pasti na zemlju i suočiti se s rizikom od ozljede. Ovi napadi obično traju do dvije minute. Ostale nuspojave epilepsije mogu uključivati osjećaj obamrlosti u bilo kojem dijelu tijela. To općenito upozorava pojedinca da je napadaj neizbježan. Pacijent također može emitirati prodoran zvuk, zbog privremeno gubitka kontrole mišića koji uključuje glasnice. Simptomi dječje epilepsije mogu se pojaviti iznenada. Glavobolje i nedostata kontrole mišića mogu biti rani znak. Dijagnosticiranje stanja u djece može biti teško bez opsežnih testova. Kada se napad odvija bez poznatog uzroka ili postojećeg stanja, može se posumnjati na epilepsiju. U tom stanju obično se naziva generalizirana epilepsija. Iako nije uobičajena pojava, halucinacije ili zablude mogu se manifestirati kao jedna od ozbiljnih nuspojava epilepsije. Pojedinac može zapravo čuti nešto ili osjetiti nešto što ne postoji. U nekim slučajevima simptomi nisu ograničeni na vizualizaciju. Neke epileptičke epizode mogu uključivati doživljavanje mirisa ili aure oko pacijenta. To može prethoditi napadu ili napadu. Noćna epilepsija može se pojaviti u odraslih i djece. Uobičajene nuspojave ovog posebnog oblika epilepsije su napadi koji se javljaju tijekom spavanja. Ova epizoda obično traje jednu minutu. U mnogim slučajevima, pacijent se ne može sjetiti događaja. Druge nuspojave od noćne epilepsije uključuju ekstremni umor i dnevnu pospanost, koje se mogu pojaviti zbog nedostatka neprekinutog sna. Noćna epilepsija može zahtijevati lijekove za kontrolu simptoma i spriječiti ponavljajuće noćne napadaje. Lijekovi također mogu omogućiti pacijentu da vrati korisnu rutinu spavanja.